nakon skoro godinu i pol truda, natječaja, pronalaženja potencijalnih investitora, nadamo se da će to biti da će to biti uskoro. U zadnjoj smo fazi potpisivanja ugovora i davanja tornja u 15-godišnji zakup, a prema vremenskom planu izvođenja radova od budućeg zakupoprimca, ja se nadam kroz jedno 3 mjeseca da će već nekakve prve djelatnosti se moći početi obavljati u tornju. Šta će ih sve ovdje dočekati? Znači, u čemu će moći se uživati osim u pogledu? Uživat će prvenstveno u pogledu u jednoj novoj atrakciji. Pa zadnji puta toranj je bio otvoren za javnost prije nekih 40 godina. 80. 81. godine bio otvoren jedno kratko vrijeme. Ovdje je bio kafić je bio u tornju, radio je nekih oko godinu dana i nakon toga je zatvoren. Znači 40 godina ovdje građani grada Zagreba, turisti, posjetitelji nisu bili. Da. Nisu se još javili. Znači, o njemu je najveći interes i njemu. Dnevna soba... Soba... Soba je odvojena, nije da su njenu? Ne, soba je odvojena, da, soba je njenu. Baš stan. A kad su bili ovi skijanja, ovog kraljica i to, je li to traže, ako dolaze pač?